Prema četvrtoj dogmi, Marija je dušom i tijelom uznesena na nebo. Iako je dogma službeno proglašena tek 1950. od strane pape Pija XII, svjedočanstva o vjeri u Marijino uznesenje imamo već od kraja 3. stoljeća. Prema svjedočanstvu svetog Ivana Damaščanskog, biskup Jeruzalema, sveti Juvenal, obavijestio je da nitko nema Marijino tijelo, jer je Marija umrla u prisustvu apostola, ali da je njen grob nađen prazan, zbog čega su apostoli zaključili da je njeno tijelo uzeto na nebo. Od kraja 7. stoljeća kršćani slave blagdan Marijina uznesenja, slično kao i mi danas, svetkovinu Velike Gospe. Treba priznati i reći da ova dogma nema neka snažna biblijska uporišta, niti neko neoborivo uporište u tradiciji. Marija jest bila štovana i čašćena, ali teško je iz toga nedvosmisleno destilirati da je dušom i tijelom uznesena u nebo. Obično se navode primjeri Ilije, te je činjenica da je Marija prisutna kod svih ključnih Isusovih događaja. Činjenica da je nazivana blaženom i da je Gospodin s njom idu u prilog tome da Marija uživa povlašten status. Sve u svemu, Biblija u najboljem slučaju čini dogmu barem mogućom i smislenom. No ova je dogma zapravo logična posljedica vjere u Marijino bezgrešno začeće, te milosti koje je Bog iskazao Mariji. O čemu se radi? Raspadljivost tijela jedna je od posljedica istočnog grijeha. Prah si bio, u prah ćeš se vratiti. Budući da je Marija očuvana od istočnog grijeha, onda je njeno tijelo očuvano od raspadanja. Naravno, to samo po sebi nije dovoljno, jer Marija nije bila spriječena da zgriješi. Međutim, za razliku od Eve, ona ostaje vjerna Božjoj volji do kraja svog zemaljskog života. Marija je proživjela mnogo toga. Neobična trudnoća, napuštanje zaručnika, bračni život sa svojim izazovima, Isusovo javno djelovanje, pa njegova muka i smrt. Unatoč svim tim teškoćama, ona nije zgriješila i čitavog se života vodila svojom neka mi bude po riječi tvojoj. Budući da je bila bez grijeha, njeno tijelo nije moglo propasti, no s Marijinim tijelom nije bilo kao s tijelima nekih svetaca koja možemo neraspadnuta vidjeti u grobu. Naime, ti su sveci ipak zgriješili, ali Marija nije. Valja kod ove dogme pojasniti dva detalja. Prvi je taj da je Marija uznesena na nebo, dok je Isus na nebo uzašao. Dakle, Isus nešto čini snagom svojeg božanstva, on je uzašao. Marija je s druge strane uznesena, dakle ne svojom snagom. Marija nije Božica. Drugi detalj tiče se Marijine smrti. Je li ona uopće umrla? Papa Pio XII u buli proglašavajući ovu dogmu kaže da je Marija nakon završetka tijeka svoga zemaljskog života uzdignuta tijelom i dušom u nebesku slavu. Iako ovdje eksplicitno nije navedeno da je Marija umrla, ipak se, barem nekima, čini očitim da jest, jer kad za nekoga kažemo da mu je život prerano završio, želimo reći da je prerano umro. Cijela se ova polemika zapravo vodi zbog pitanja odnosa između grijeha i smrti. Neki smatraju da, budući da je istočni grijeh za posljedicu imao smrt, da Marija onda nije umrla, budući da nije ranjena tim grijehom. Međutim, ima autora koji će reći da se u tradiciji uvijek eksplicitno govorilo o tome da je Marija umrla, da čak postoji i njen grob. Da Marija nije umrla, smatraju oni, to bi moglo navesti mnoge da pomisle da Marija nije čovjek, već Božica. Točka na i drugačijem tumačenju svakako je Isusova smrt. Naime, Isus niti je bio ranjen istočnim grijehom, niti je zgriješio, pa ipak patio i umro. Ipak, Papa Pio XII nije slučajno rekao završetak života umjesto smrt. Iako je formulacija nezahvalna, čini nam se opravdanim reći da to pitanje ostaje, barem djelomično, otvoreno. U svakom slučaju, Marija je dušom i tijelom u nebu, gdje se za nas moli. Njeno je uznesenje posebno sudioništvo u uskrsnuću njena sina, te anticipacija uskrsnuća drugih kršćana. Tako nam Marija još jednom služi kao primjer. Ali sada ne toliko kako da Isusa slijedimo, već kao ona koja nam pokazuje kakvu ćemo nagradu primiti ukoliko ćemo Isusa slijediti. I naša duša i naše tijelo živjet će vječno u novom kraljevstvu. Dogmu odbacuje većina protestanata, dok pravoslavci radije govore da je Marija usnula. Svetkovina uznesenja blažene djevice Marije, poznatija pod nazivom Velika Gospa, slavi se 15. kolovoza. Ovime je kompletirane nizom marijanskim dogmama. One obvezuju sve katolike i sadrže ono što katolik mora vjerovati o Mariji. Sva druga ukazanja, poruke, privatne objave i slično katolike ne obvezuju, ali više o tome u nekom drugom nizu. Nadamo se da ste nešto naučili. Do idućeg puta, molimo vas da se pretplatite i pozdrav u Kristu.